Proizvodnja lijekova od penicilina i drugih antibiotika u modernom je svijetu nezamisliva bez nižih gljiva, posebice pljesni. No ljekovitost pojedinih vrsta viših gljiva i mogućnost njihove medicinske primjene za službenu medicinu zapadnog svijeta gotovo nepoznato područje. Gljive su najrasprostranjeniji živi organizmi na zemlji. Smatra se da ih ima oko 1,5 milijuna vrsta, od kojih je do danas opisano oko 140.000. Ljudi uglavnom znaju da postoje jestive i otrovne vrste, no nedovoljno je poznato da ima i onih ljekovitih, kojih je do sada otkriveno 700 vrsta. Najveći ih je dio jestiv, a dio se mora preraditi. Uporaba ljekovitih svojstava nekih gljiva ima tisućljetnu povijest, prije svega u tradicionalnoj kineskoj i japanskoj medicini. Tragom tih iskustava s Dalekog istoka u zadnjih se 50 godina i diljem svijeta provode brojna znanstvena istraživanja. Objavljene su tisuće radova, postoje stotine patenata i ljekovitih preparata. Ljekovite gljive sadržavaju tvari koje su visoko učinkovite protiv raka, virusa, visokog tlaka, masnoće, šećera u krvi, neurodegenerativnih bolesti. Uz to jačaju imunitet i poboljšavaju opće stanje organizma. One primjerice sadržavaju specifične polisaharide beta-glukane, koji su snažan prirodni aktivator imunosnog sustava i polifenole. Ova veza između tih polisaharida beta-glukana i polifenola sa njihovim jakim antioksidacijskim osobinama izgleda da vraća tumorskim stanicama izgubljenu sposobnost apoptoze, to jest samouništenja, i da je to osnovni mehanizam antitumorskog djelovanja gljiva. Tako su ljekovite gljive u borbi sa zloćudnom bolešću pomogle liječnici Mileni Leitner. Njoj je naime prije 6 godina dijagnosticiran karcinom dojke. Nakon operacije išla je na kemoterapiju i zračenje, ali je uzimala i udarne doze preparata od tih gljiva. Ja kao liječnica sam smatrala da naravno sve trebam iskoristiti ono što je u konvencionalnoj medicini da se iskoristi, ali mi se činilo da zaista moram poraditi na svom imunom sustavu, jer u to vrijeme kemoterapije i zračenja jako strada imunni sustav. Znala je da ti preparati koče rast tumora i jačaju imunitet. Uz to je u usporedbi s drugim pacijentima bolje podnosila i kemoterapiju. Puno manje mučnina sam imala i naročito sam dobro podnosila radioterapiju. Hodala sam po 2 sata dnevno kad bi se vratila sa radioterapije. To je zaista bilo dosta čudno. Bolest se nije vratila i danas se osjeća dobro, i to zahvaljujući spoju konvencionalnog liječenja i ljekovitih gljiva. Tako se na djelu potvrdila i preporuka Svjetske zdravstvene organizacije da se radi očuvanja zdravlja mogu upotrebljavati sva provjerena medicinska iskustva i metode različitih civilizacija, a ne samo službene zapadne medicine. Liječenje gljivama, obmana ili ne, odmah ćemo to pitanje postaviti doktoru Ivanu Jakopoviću, inače predsjedniku organizacijskog odbora Svjetske konferencije o ljekovitosti gljiva, a upravo 6. svjetska konferencija održavat će se ove godine u gradu Zagrebu. Zbog čega je to bitno? Pa od iduće jeseni, dakle, Hrvatska će se dodatno bolje pozicionirati na znanstvenoj karti svijeta održavanjem te 6. međunarodne konferencije o ljekovitim gljivama. Riječ je o redovnim svjetskim znanstvenim, ali sve više i poduzetničko-poslovnim konferencijama koje održavamo svake 2 godine. Mi očekujemo ovdje u Zagrebu 400 do 500 znanstvenika i stručnjaka iz 40 do 50 zemalja koji će prezentirati rezultate najnovijih istraživanja od biologije i biokemije gljiva, njihove primjene u poljoprivredi i šumarstvu, do naročito farmakoloških i medicinskih efekata gljiva na ljudski organizam s obzirom na njihove antitumorske, antivirusne potencijale i druge efekte. Imat ćemo i 2 posebne panel diskusije, ljekovite gljive i rak i antivirusne potencijale ljekovitih gljiva. Da, upravo je to zanimljivo. Vidjeli smo primjer doktorice Leitner koja je koristila gljive koje su joj pomogle. Koliko se često organiziraju ovakvi seminari? Radi se dakle o svjetskoj znanstvenoj konferenciji koja okuplja i vrhunske svjetske autoritete od Dalekog istoka do Dalekog zapada, odnosno Sjedinjenih Američkih Država.
Nije riječ dakle ni o kakvom travarstvu ili alternativama, nego o striktnim znanstvenim istraživanjima. Javnosti možda nije dovoljno poznato da su do sada provedena i 2 hrvatska znanstvena istraživanja u suradnji kompanije Dr. Miko San zdravlje iz Gljiva i instituta Ruđer Bošković, koja su pokazala vrlo jake efekte kočenja rasta karcinoma, sarkoma i melanoma, odnosno u drugom istraživanju koje je sponzoriralo Ministarstvo znanosti našli smo i 2 gljive među 20 ispitanih koji su potpuno zakočile rast tumorskih stanica sarkoma i melanoma. Da, uzimaju se te gljive kao dodatak prehrani ili su to preparati samo iz ljekovitih gljiva? Naime, to nije u kontradikciji jedno s drugim. Radi se dakle o prehrambenim dodacima. Moram tu napomenuti da je organizator i domaćin ove svjetske znanstvene konferencije hrvatska kompanija Dr. Miko San zdravlje iz Gljiva, što je poslije jedne američke i jedne kineske kompanije prvi takav slučaj, jer se radi o prvom europskom specijaliziranom proizvođaču koji je jedini u cijeloj Europi registrirao određene preparate. Da, zanimljivo je, građane će to sigurno zanimati, kod kojih još zdravstvenih problema ljekovite gljive mogu pomoći? Pa nismo zapravo još dospjeli reći ono bitno tragom ovog iskustva doktorice Leitner, a to je da su naše analize na 105 slučajeva karcinoma dojke, 51 slučaju karcinoma debelog crijeva i 65 slučajeva raka pluća, pokazalo se da kod ljudi koji su uzimali masivne doze ekstrakata iz gljiva dulje vremena uz standardne onkološke terapije, da su živjeli značajno dulje i sa značajno boljom kvalitetom života. Od neposrednih efekata do statistički značajnog boljeg preživljavanja. Kada se i kako mogu koristiti u medicinske svrhe? Smiju li se recimo kombinirati s terapijama koje prihvaća službena zapadna medicina? Da, uobičajeno je kombiniranje zato što udruženi efekti daju najbolje rezultate. Međutim, na Dalekom istoku, u Japanu, Kini, Korejama postoje službeni antitumorski i drugi lijekovi iz gljiva. Dakle, nisu tu zanimljivi samo antitumorski efekti, nego recimo antivirusni s obzirom na HIV, odnosno AIDS, na hepatitise, na ove nove oblike gripe koji se pojavljuju. Dakle, nisu u kontradikciji sa suvremenom medicinom? Nisu u kontradikciji jer se efekti zbrajaju, a istodobno se znatno ublažavaju štetne nuspojave agresivnih metoda školske zapadne medicine. Dr. Jakopović, hvala na gostovanju u emisiji. Hvala lijepo. Bilo je to sve u ovom prvom dijelu emisije Hrvatska uživo. Slijede vijesti, ostanite s nama jer nakon 15 minuta govorimo o novoj strategiji hrvatskog filma.